Žustar je pridjev praslavenskog podrijetla i nalazimo ga u hrvatskom i nekim drugim slavenskim jezicima. Žustar znači hitar, brz, ali i oštar, odrješit, energičan. I možemo ga naći u različitim kontekstima. Na primjer, u zbirci pripovjedaka Slavka Kolara Ili jesmo ili nismo, evo jedan primjer, još malo smijeha, a onda se u daljini čuo žustar topot i struganje papuča. Ovdje žustar može biti i brz, ali može biti i energičan, oštar topot. Ili u dijelu Ivana Gorana Kovačića Dani gnjeva, kaže vjeran kao pseto, žustar kao mačka. To bi mogao biti spretan ili okretan kao mačka. Ivan Aralica u romanu Psi u trgovištu kaže prvo Sulejman ne može voljeti nasljednika koji je žustar i nestrpljiv. Vjerojatno nije riječ o brzom nasljedniku, nego o oštrom ili odrješitom, preenergičnom. Ili u primjer iz novina, u vjesniku online, zbivao se vrlo žustar razgovor premijera Račana i vladina potpredsjednika Granića, koji su neki od nazočnih protumačili kao svađu. Ovdje pridjev žustar vjerojatno ne znači brzi hitar, nego oštar, energičan, koji ima neke svadljive tonove, takav je bio razgovor.